Rješavamo zadatke s državne mature ljeto 2014. više razina. Rješavamo 16. zadatak. Zadatak glasi: napišite neki prirodni broj koji je veći od 2014 i koji pri dijeljenju s 11 daje ostatak 10. Dakle, što ovdje radimo? Taj zadatak možemo riješiti na više načina. Možemo ga riješiti preko aritmetičkog niza i nekim drugim tehnikama, ali one su uglavnom jako komplicirane za maturante. Pa ću ga ja riješiti ovdje najjednostavnijom tehnikom, mada to matematičari neće baš pozdraviti kako treba, ali je sigurno vama najprikladnije. Dakle, idemo ovako. Broj 2014 ćemo podijeliti sa 11. Znači idemo 2014 podijelimo sa 11 i dobijemo da je to 183,090 i tako dalje. E sad, 183 puta 11, kad to ukucamo u kalkulator, dobijemo broj 2013. I ako njemu dodamo 10, dobit ćemo broj 2023. Sada ako to probate ukucati u kalkulator, dobit ćemo 2023 podijeljeno sa 10, dobijemo da je to 183,90 i tako dalje. Znači uzmemo 183 puta 11, dobijemo naravno 2013. Ako od 2023 oduzmemo 2013, dobijemo 10. Znači ostatak je 10. To je bila, mislim, najlakša tehnika kako to napraviti. Možemo i neki drugi broj uzeti, ne? Možemo uzeti uzmemo 2014, podijelimo sa 11, dobijemo da je to 183,09. Uzmemo broj veći od 183, prvi veći, to je 184, prvi cijeli veći, i njega pomnožimo sa 11. Znači 184 puta 11, to ispadne 2024. Njemu dodamo plus 10 i dobijemo broj 2034 i to je broj koji pri dijeljenju sa 11 daje ostatak 10. Možemo to provjeriti. Dakle, podijelimo taj broj sa 11, dobijemo da je to 184,9, znači idemo 184 puta 11 je 184 puta 11 je 2024, naravno, i do ovih 2034 nam fali 10. To bi bilo to. Postoji varijanta i sa aritmetičkim nizom, ali ona je puno složenija. Svi ovi vam se daju riješiti na taj način. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.